Mjesni odbori funkcioniraju po načelima prioriteta gradske uprave. Onaj koji je, što bi se rekao, bliže oltaru, taj bolje prolazi, ili po načelu da onaj mjesni odbor koji ima toliko sreće da ima gradskog vijećnika u gradskom vijeću koji zastupa interese mjesnog odbora iz kojeg dolazi, uspije nešto riješiti. Ne postoji direktna suradnja između gradske uprave i mjesnog odbora, a sustav bi trebao biti tako napravljen da upravo kroz tu suradnju mjesni odbori najviše profitiraju. Od 2013. godine, od kako sam postao gradski vijećnik u gradskom vijeću grada Zadra, pa do danas iznio sam, usuđujem se reći, desetke inicijativa i pitanja vezane uz područje djelovanja mjesnih odbora. Od toga sam iznio 10 inicijativa i pitanja vezana uz rad mjesnog odbora iz kojeg ja dolazim, odnosno mjesnog odbora Novi Bokanjac. Na taj način riješili smo brojne probleme koji se nažalost na Novom Bokanjcu nisu rješavali 20 godina. Riješena je javna rasvjeta u brojnim ulicama, pa konačno imamo situaciju da ulica Željka Markovića više nije u mraku i da djeca kad se vraćaju iz škole idu po osvjetljenoj ulici. Riješene su i brojne druge ulice, upravo se sad izvode radovi u ulici, odnosno u Poljani Jaroslava Šidaka i tamo će doći javna rasvjeta. Uvedeno je ponovno treće besplatno crpljenje septičkih jama, znate da je to bilo ukinuto od 2016. godine i to je na novo uvedeno. Konačno se povela briga o uređenju i održavanju igrališta na Novom Bokanjcu, koje je bilo totalno zapušteno, sada je i tamo puno bolja situacija. Ono što je ostao i dalje ogroman problem, ostao je ogroman problem izgradnje osnovne škole na Novom Bokanjcu. Vi svi jako dobro znate da je osnovna škola na Novom Bokanjcu bila 3 puta u predizbornim obećanjima HDZ-a na lokalnim izborima. Očekujem da će to biti i ovaj put, međutim, poručujem mještanima da se ne daju zavarati i da ne daju glas HDZ-u na temelju obećanja osnovne škole. Nažalost, pročelnik Joso Nekić je za sve to imao toliko obraza i toliko hrabrosti da zato optuži vladu Zorana Milanovića. Ja vas lijepo pitam, ukoliko je nešto bilo 3 puta u promidžbenom materijalu HDZ-a, ukoliko su lokalni izbori svake 4 godine, koliko je onda utjecaja vlada Zorana Milanovića imala na tako nešto, koliko je utjecaja na to imala nesposobnost gradske uprave i samog gradonačelnika, odnosno samih gradonačelnika. Ja vas isto tako pitam, kako je moguće da nemamo novce za izgradnju osnovne škole, a imamo u raznim rebalansima po ko zna koliko puta novce za dodatno davanje košarkaškom klubu Zadar koji tome stečaju. Ono što je još jedan veliki problem na Novom Bokanjcu, a što mi je direktor odvodnje, gospodin Šikić, obećao da kreću radovi već ove godine, to je izgradnja kanalizacijskog sustava na Novom Bokanjcu. Sami znate da sam prije 2 ili 3 sjednice gradskog vijeća postavio to pitanje i da sam dobio odgovor kako i izgradnja kanalizacijskog sustava na Novom Bokanjcu kreće. Dakle, ja znam da je moj posao kao gradskog vijeća isto tako iznositi inicijative vezane uz rad mjesnih odbora i da pače radit ću to koliko budem u prilici i dalje, ali da mjesni odbori funkcioniraju, da postoji direktan link mjesnih odbora i gradske uprave, onda bi sve puno jednostavnije se sustavno rješavalo. Hvala lijepo, sada ćemo vam se obratiti gospodinu Govornicu.